Informativka. Emisija koja obuhvaća aktualne, zanimljive i poučne teme iz područja odgoja i obrazovanja. Informativka. Emisija u eteru ICV radija. Informativka. Srdačan pozdrav poštovani slušatelji ICV radija na početku današnje Informativke. Teme o mladima i njihovim problemima uvijek su aktualne i o njima se puno govori i raspravlja. Mnogo je problema i poteškoća koji muče današnje mlade i s kojima se susreću. Zasigurno će se mnogi sa mnom složiti da nije lako odlučivati i donositi neke odluke koje će ti utjecati na život i u budućnosti, ni u kojem životnom razdoblju, a posebno ne kada si mlad. Stariji često kažu da je sve lako kad si mlad, no je li to točno? Mnogi mladi ljudi često krenu pogrešnim putem, pa se s tog puta ne vrate, a time promijene svoj život, ali i život svoje obitelji. Jedan od uvijek aktualnih problema među mladima je alkohol. Mogli bismo reći najstarija droga čovječanstva. Alkohol je najčešće prva ovisnost s kojom se mladi susreću, nerijetko se ne zaustavljajući samo na njemu. Trend konzumacije alkohola u populaciji mladih stalno je u porastu, a to zabrinjava i traži pozornost cijele društvene zajednice, prije svega u prevenciji tog nemilog fenomena. Jer problem alkoholizma nije problem samo osobe koja pije, već i njene obitelji i zajednice u cjelini. A upravo tom temom bavit ćemo se u našoj današnjoj informativki. Točnije, predstavit ćemo vam jedan projekt, preventivni program Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-podravske županije, koji je upravo usko vezan s tom temom, a nosi naziv Kako ne utopiti mladost u alkoholu. O kakvom je projektu riječ, što mu je cilj, pojasnit će naš današnji gost, profesor Siniša Brlas, voditelj programa, psiholog u djelatnosti za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti sa zaštitom mentalnog zdravlja Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-podravske županije. S nama je danas profesor Siniša Brlas s kojim ćemo razgovarati o programu koji ima cilj educirati mlade o štetnom djelovanju alkohola na zdravlje i ponašanje, te povezanosti pijenja alkohola i mogućeg razvoja ovisnosti. Profesore Brlas, prije svega, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i vašim slušateljima, hvala na pozivu u emisiju. U uvodu sam spomenula kako je zapravo ovisnost o alkoholu mladih ljudi prisutan problem u našem društvu. Vi se u Zavodu za javno zdravstvo bavite i mladima, provodite razna istraživanja i osmišljavate zanimljive projekte kojima je cilj edukacija, ali i pomoć. Kada govorimo o alkoholu i mladima, koliko je to u stvari ozbiljan problem u Hrvatskoj, ali eto i na području naše županije? Da, nažalost, pijenje alkohola kod mladih, koje se može kasnije u životu razviti i u alkoholizam kao bolest, je jedan od najvećih javnozdravstvenih problema i jedan od najvećih društvenih izazova. Kad kažem jedan od najvećih problema, ne mislim pritom da su ostali problemi tipa konzumacije droge, kockanja ili ostali javnozdravstveni problemi manje opasni za mlade, ali pijenje alkohola ima čitav niz dodatnih rizika za mlade, za njihove obitelji, za društvo u cjelini i stoga ga onda zaista možemo smatrati jednim od najvećih javnozdravstvenih problema i izazova kako za mlade, njihove obitelji, tako i za nas stručnjake koji se pokušavamo nekako boriti s tim problemom kako bi on u budućnosti bio što manji. Nekako smo svjedoci da se ta dobna granica kada mladi počinju s konzumacijom alkohola sve više snižava. To vjerojatno pokazuju vaši podaci, istraživanja. Da, nažalost, eksperimentiranje mladih sa različitim rizičnim ponašanjima, pa tako i s konzumacijom alkohola, je sve niža, da ta dob prvog pijenja alkohola je sve niža i niža. Naravno, postoje individualne razlike, ne možemo reći da svi mladi u vrlo ranoj razvojnoj fazi počinju piti alkohol, ali vrlo značajan postotak mladih ima iskustvo sa alkoholom u vrlo ranoj fazi života. A poznata je iskustvena i znanstveno dokazana činjenica da ako mladi počnu sa pijenjem alkohola prije svoje 15. godine, što je, složit ćemo se, vrlo rano u njihovim životima, tada se rizik od pojave alkoholizma u odrasloj dobi povećava i do 5 puta u odnosu na one koji počinju piti alkohol recimo iza 20. godine.
Naravno, da bismo se upoznali sa ovim problemom, mi smo proveli jedno opsežno istraživanje koje je provedeno na vrlo velikom uzorku učenika osnovnih i srednjih škola te studenata visoke škole u našoj županiji. Ono je započelo s provedbom 2004-2005 godine, a nastavljeno u sljedećih 10 školskih godina. I mi smo u stvari to istraživanje, koje se ovako malo opsežno zove istraživanje o pušenju, alkoholu, kockanju, drogama i slobodnom vremenu među učenicima i studentima u Virovitičko-podravskoj županiji, ciljano usmjerili kako bismo dobili u stvari povratnu informaciju, odnosno korisne podatke o rizičnim ponašanjima mladih i kako bismo onda sve daljnje korake u provedbi preventivnih aktivnosti na koje stavljamo naglasak u borbi protiv ovog problema ciljano usmjerili određenim segmentima društva, odnosno određenim populacijskim skupinama, u ovom slučaju skupini mladih. I mi smo dakle dobili naravno korisne podatke koji su nam onda postali temelj za kreiranje preventivnih aktivnosti, pa i ovog preventivnog programa kojega ste spomenuli, koji je jedan u nizu naših preventivnih programa kojim želimo u stvari ciljano djelovati na različita rizična ponašanja mladih, a ovaj dakle preventivni program kako ne utopiti mladost u alkoholu provodit će se od 2021. do 2023. na području Virovitičko-podravske županije u odgojno-obrazovnim ustanovama, ali i u zajednici, dakle gradovima i općinama. Kako je on zamišljen? Tko je sve u njega uključen? Dakle, program je zamišljen tako da se temeljem podataka koje smo dobili kroz istraživanje koje sam spomenuo, a malo ću ih i kasnije spomenuti, te podatke usmjerimo specifičnoj edukaciji mladih o štetnosti pijenja alkohola, odnosno prednostima nepijenja alkohola. Provodit ćemo te aktivnosti na dva načina. Dio aktivnosti bit će usmjerene učenicima u školama, dakle učenicima završnih razreda osnovnih škola, 8. razreda u osnovnim školama i 1. razreda srednjih škola, te završnog razreda srednjih škola. Zašto završni razred srednjih škola? Zato što u završnom razredu srednjih škola vrlo veliki postotak učenika već dakle polaže vozačke ispite, oni postaju dakle aktivnijim sudionicima u prometu i tu smo onda uključili naše suradnike iz Policijske uprave Virovitičko-podravske, dakle stručnjake iz područja sigurnosti u prometu, da se priključe našemu programu i našim preventivnim aktivnostima i u suradnji sa voditeljima školskih preventivnih programa koji će biti nositelji tih aktivnosti u odgojno-obrazovnim ustanovama, dakle provedu odgovarajuće informativne i edukativne aktivnosti usmjerene dakle informiranju, educiranju učenika o sigurnom sudjelovanju u prometu. Naime, pokazatelji koji govore o sigurnosti u prometu pokazuju u stvari da od svih alkoholiziranih koji nažalost sudjeluju u prometu 1/3 su mlađi od 25 godina. Dakle, mladi su jedan činitelj rizika u prometu ako naravno dakle u kombinaciji sa svojim neiskustvom upravljanju motornim vozilima još konzumiraju alkohol ili još imaju neka dodatna rizična ponašanja tipa štetne zloupotrebe droga, korištenja mobitela što su vrlo česta, također rizična ponašanja i onda kumulativno djelovanje tih rizika povećava značajno dakle rizike od nezgoda i nesreća u prometu. A za učenike 8. razreda osnovne škole, 1. razreda srednjih škola, dakle pripremit ćemo odgovarajuće edukativne materijale. U pripremi su posteri koji će biti dakle u svim školama koje će isticati dakle rizike od pijenja i prednosti nepijenja. Također pripremamo jednu publikaciju u kojoj sudjeluju eminentni stručnjaci kako iz naše županije, tako i iz Republike Hrvatske sa prometnog fakulteta, edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta. Dakle, želimo što je više moguće iskoristiti potencijale ovog preventivnog programa, a kako bismo smanjili rizik od pijenja alkohola kod mladih na što je moguće manju mjeru. A da mladi piju alkohol i da imaju iskustva sa alkoholom, to nam govore i podaci ovoga istraživanja kojega sam spomenuo.
Evo ja ću samo naglasiti odgovore učenika na neka od pitanja. Dakle, mi smo proveli ovo istraživanje u 6. razredima osnovnih škola i 2. razredu srednjih škola tijekom ovih 10 školskih godina koje sam spomenuo i na pitanje da li piju alkohol, mladi su nam dakle već u osnovnoj školi sugerirali u više od polovine slučajeva da imaju iskustvo sa pijenjem alkohola. Naravno, to pijenje je u osnovnoj školi, dakle u toj nekakvoj mlađoj životnoj dobi tek povremeno, vrlo rijetko oni redovito i učestalo piju alkohol, ali tu se već stječu te određene loše navike i razvijaju se ta određena ponašanja koja u konačnici onda dovode do daljnjih rizika. Kad promatramo odgovore na ovo pitanje u srednjoj školi, tada se brojke dramatično povećavaju i imamo onda podatak da gotovo 90% mladih u 2. razredu srednjih škola, dakle to je ta naša ciljana populacija koju smo ispitivali, ima iskustvo s alkoholom. Možemo pretpostaviti i iskustveno, a i zdravorazumski da prema kraju srednje škole se taj postotak još povećava i gotovo da nažalost i nema učenika srednjoškolske dobi koji kad završi srednju školu nema na ovaj ili onaj način iskustvo s pijenjem alkohola. Dio njih, nažalost, to opet znamo po iskustvu jer se bavimo prevencijom i suzbijanjem alkohola u svim u svim kategorijama dobnim, je tako? Dakle sa odraslima, dio njih nažalost razviće i bolest ovisnosti o alkoholu, odnosno alkoholizam u kasnijoj životnoj dobi. Društvena zajednica, škole, sve su to neki važni segmenti koji utječu na razvoj mladih, no sve nekako potječe iz obitelji. Koliko roditelji mogu djeci ukazati, koliko je potrebno i na njih nekako utjecati i djelovati da skrenu pozornost mladima. Ako i vide neke simptome kod mladih, na koji način to spriječiti, riješiti taj problem, možda vama se obratiti ili potražiti neku stručnu pomoć? Naravno, uvijek je moguće potražiti stručnu pomoć, ali je puno bolje da do te potrebe niti ne dođe. Jasno. Dakle, zato provodimo preventivne aktivnosti kojima je cilj spriječiti nepovoljne ishode iz ovih rizičnih ponašanja. Dakle, po principu bolje spriječiti nego liječiti. Dakle, prevencija je i učinkovitija, a jeftinija za društvenu zajednicu u konačnici, što nije nebitno. Roditelji nažalost često imaju i negativan utjecaj na svoju djecu, naravno ne svi roditelji, ne na svu djecu, da ne bismo tako generalizirali. Zašto je to tako? Zbog toga što je u stvari alkohol relativno socijalno prihvatljivo ponašanje, odnosno pijenje alkohola. I djeca svjedoče pijenju alkohola u svojim obiteljima, s obzirom da djeca uče po modelu, dakle preuzimaju obrasce ponašanja osoba u svom okruženju, a mladi ljudi, djeca su najčešće u kontaktu sa svojim roditeljima. Dakle, pijenje alkohola roditelja pred svojom djecom ili dolaženje, dakle, u nekakvom opitom stanju u kući sa kojekakvih fešta, zabava i druženja, a da to djeca onda vide roditelji u takvom stanju, zasigurno ne doprinosi, dakle, sprječavanju pijenja alkohola kod djece. Dapače, dakle, po principu socijalnog učenja po modelu, djeca će smatrati da su ta ponašanja prihvatljiva, da ako se tako roditelji ponašaju, onda je to u redu i povećava se rizik da će i djeca takvih roditelja u budućnosti razvijati takva ponašanja. Dakle, opet kažem, ne nužno sva djeca, ne nužno kod svih roditelja, ali se, dakle, ponašanje roditelja značajno reflektira na ponašanje njihove djece. Roditelji bi u stvari ono što najviše mogu učiniti, gdje najveći doprinos preventivnim aktivnostima roditelji mogu dati, a to je, dakle, da izbjegavaju pijenje alkohola pred svojom djecom, da ne dolaze sa kojekakvih druženja, fešta, zabava u opijenom stanju, a osobito da ne nagovaraju ili ne potiču svoju djecu na pijenje alkohola. Znate, nekad je bio običaj uz nedjeljni ručak da se cijela obitelj počasti malo sa nekakvim domaćim vinom ili ovako, pa su onda i djeca tu razvijali te navike pijenja. Tu bi trebalo biti, dakle, puno oprezniji i roditelji bi, dakle, trebali osvijestiti te rizike koji proizlaze za njihovu djecu, a iz
njihovog dakle roditeljskog ponašanja. I mislim da je tu najveći prostor za roditelje, puno veći nego što mogu činiti kad se već problem pojavi. Tada uglavnom ostaje na tome da se potraži stručna pomoć i da sudjeluju u rješavanju tog problema, ali puno je bolje spriječiti nego liječiti. Živimo u nekom suvremenom dobu gdje je sve ubrzano, sve je dostupno kako odraslima tako i mladima. Koji bi bili neki osnovni razlozi, eto, naveli ste ova istraživanja, zašto mladi zapravo piju, zašto imaju potrebu recimo izaći van, konzumirati alkohol da bi im bilo bolje i da bi se zabavili? Da, nekoliko je važnih razloga. Prvi, možda i najčešći je razlog da se naprave važni pred vršnjacima. Dakle, izuzetno je snažan socijalni utjecaj vršnjaka jednih na druge. To u tom razvojnom razdoblju o kojemu sad govorimo i u kojemu obuhvaćamo preventivne aktivnostima naše mlade, odnosno učenike u školama i ostale mlade u zajednici, u tom razvojnom razdoblju dakle vršnjaci imaju puno snažniji utjecaj jedni na druge nego što to na njih imaju njihovi roditelji, učitelji škola i tako dalje. I onda mladi naravno u želji da se uklope u to društvo vršnjaka se ponašaju onako kako se većina vršnjaka ponaša. Ako većina puši cigarete, onda onaj koji se želi uklopiti će pušiti cigarete, možda mu to ne odgovara, ne godi, smrdi mu u početku, vrti mu se u glavi, ali u želji da se uklope, eto, razvijat će jedno takvo rizično ponašanje. Slično je sa ostalim rizičnim ponašanjima, pa i sa pijenjem alkohola. Drugi važan razlog sam već spomenuo, a to je jedan oblik učenja iz svoje socijalne okoline, odnosno okruženja, najčešće dakle oponašajući ostale, da li su to ostali mladi, da li su to odrasli, najčešće roditelji iz njihove okoline, koji također, kako sam malo prije objasnio, dakle po principu tog jednog učenja po modelu, predstavljaju model za modeliranje u ovom slučaju dakle loših i rizičnih ponašanja kod mladih. I treći razlog koji je možda sve važniji i sve naglašeniji u ovom kontekstu ubrzanog života i življenja jest to da alkoholom mladi pokušavaju riješiti tjeskobu koje su izloženi u različitim situacijama. Osobito nekakvu socijalnu tjeskobu koja proizlazi dakle iz njihove želje da se uklope u društvo vršnjaka, što pre njih postavlja određene zahtjeve kojima možda ne mogu uvijek udovoljiti. Tu se pojavlja taj jedan socijalni pritisak, razvija se dakle frustracija ako se ne uspije uklopiti, ako ta frustracija potraje, dovode se u stanje stresa ili anksioznosti. I onda naravno to jedno prijeteće stanje je nepovoljno, neugodno, niko ne želi biti tjeskoban, anksiozan i svi želimo nekako izaći iz te situacije i onda mladi se koriste sredstvima koji mogu smanjiti tu tjeskobu, tu anksioznost. Nažalost, alkohol je jedan od najsnažnijih anksiolitika. Dakle, kada se popije, onda je sve lakše se priđe curi ili dečku, već kako ko preferira, lakše se uklopiti u društvo, lakše uspostaviti nekakve prve kontakte, komunicirati se, zezati se i tu se onda razvija problem pijenja alkohola do te mjere da se u posljednjim godinama primjećuje jedan novi fenomen, a to je takozvani binge drinking na engleskom jeziku, koji bi značio pijenje radi pijenja. Znači, o čemu se on sastoji? Sastoji se u želji mladi da se u što kraćem vremenu što više opiju. Dovedu se pod utjecaj alkohola koji će onda smanjiti njihovu socijalnu tjeskobu i onda tako u takvom opijenom stanju izlaze, druže se, onda odlaze po kafićima. To je još jedan važan moment, jer ako se tako napiju kod kuće, onda puno manje mora potrošiti u gradu, jel tako, što je onda jeftinije. Znači taj ekonomski aspekt je isto važan i on se upleće u cijelu tu priču i u taj jedan koloplet nespretnih i nesretnih aktivnosti koje mladi onda manifestiraju kroz svoje ponašanje, koje dovode do onda rizika i neželjenih ishoda za njih mlade. Znači to pijenje radi pijenja znači popiti veću količinu, 4, 5, 6 recimo žestokih pića unutar nekih sat i pol vremena, kako bi se što prije dakle doveli pod utjecaj alkohola, koji onda djeluje tako anksiolitički kod njih, oni se opuste, razgovorljiviji su, spremniji su na zabavu,
ali su naravno i u čitavom nizu rizika koji proizlaze iz takvog jednog ponašanja. To je jedna cijela lepeza rizičnih ponašanja koji mogu dovesti i do vršnjačkog nasilja, do nezaštićenih spolnih odnosa u posljedično neželjenih trudnoća, do nezgode, nesreće u prometu, jer su mladi sudionici u prometu bez obzira voze li motorno vozilo ili ne. Dakle, pješak je sudionik u prometu i mladi onda tako kao pješaci sudjeluju u prometu pod utjecajem alkohola i često se događaju dakle nezgode i nesreće gdje su onda mladi ili oštećena strana ili izazovu naprosto nezgodu i nesreću sa teškim, trajnim, često i smrtnim ishodima. To je ono što kroz ove preventivne aktivnosti želimo spriječiti, odnosno naravno da nećemo moći spriječiti u potpunosti, ali želimo taj rizik od ovih nepovoljnih okolnosti smanjiti na što je moguće manju mjeru i tako u stvari pomoći mladima da osvijeste problem od ovog rizika i da razviju sami takozvana samozaštitna ponašanja. Dakle, nećemo mi odrasli uvijek biti uz te mlade, niti će ti mladi uvijek biti mladi. Dakle, u jednom trenutku oni će potpuno samostalno donositi svoje odluke, postaće odrasle osobe i nije svejedno da li su odrasli u odgovorne ili neodgovorne odrasle osobe prema sebi i prema drugima oko sebe. Ova pandemija koronavirusa zasigurno nije pridonijela nekim dobrim podacima kada je alkoholizam kod mladih u pitanju. Sigurno da nije. Upravo ovo posljednje što sam naveo kao veliki rizik, a to je tjeskoba, anksioznost, ostali problemi teškoće iz tog nekakvog spektra depresivnih teškoća koji onda potiču na pijenje kako bi se dakle smanjila ta anksioznost, povezani su i sa pandemijom koronavirusa. Sve ovi činitelji ograničenja u socijalnim kontaktima, izolacije, nastava na daljinu ne doprinose normalnom socijalnom rastu i razvoju mladih. Oni su dakle zbog toga još više tjeskobni, povlače se u sebe i onda tu tjeskobu nažalost dio njih pokušava riješiti uzimanjem onih sredstava koji će im tu tjeskobu pomoći razriješiti. Nažalost, tu je u velikoj mjeri onda i povećan dodatni rizik od zloupotrebe različitih sredstava ovisnosti, ne samo alkohola, nego i ostalih sredstava ovisnosti, odnosno droga koje mogu imati takve učinke. I zaista mi evo već pomalo pratimo te nepovoljne učinke pandemije koronavirusa po mentalno zdravlje. Naime, i za ove pandemije koja je ovako vidljiva, pandemije koronavirusa, tinja jedna nova pandemija, to je pandemija mentalnih poremećaja, mentalnih bolesti i povećanje nažalost i osoba koja će imati problema s bolestima ovisnosti, pa tako i ovisnosti o alkoholu. Profesor Brlas, ja se nadam da će tijekom ove 3 godine koje su pred vama ovaj projekt uistinu zaživjeti kako treba, da ćete puno postići na edukaciji mladih i da će se ove brojke, nadam se, promijeniti. To svi želimo, tome se nadamo. Mi u programu imamo razvijene sustave vrednovanja, praćenja i procesa ishoda, tako da ćemo naravno pratiti naše aktivnosti i očekujemo da će oni te aktivnosti dovesti do željenih pomaka i da će mladi nekako iz ovog programa izaći sa boljim samozaštitnim kapacitetima nego što ih imaju sada. Hvala vam lijepa na gostovanju i ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu, pozdrav i vama i vašim slušateljima. Dragi naši slušatelji, hvala vam na još jednom druženju s nama putem radijskog etera. S vama su danas bili tonski realizator Mario Feketija te urednica i voditeljica emisije Renata Turković-Kasumović. Do sljedeće informativke, lijep pozdrav. Informativka. Emisija koja obuhvaća aktualne, zanimljive i poučne teme iz područja odgoja i obrazovanja. Informativka. Emisija u eteru ICV radija. Informativka. Emisija se financira sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.